Republika Albanija prije nešto manje od 2 godine otvorila je pristupne pregovore s Europskom unijom. Jasno je da će potporu u tom procesu tražiti od bliskih država koje već jesu zemlje članice, a među njima visoko mjesto na listi prioriteta ima Hrvatska s iskustvom članstva dužim od 10 godina. I veleposlanik Riza Poda u Osijeku je izrazio tu želju, posebice jer je Osječko-baranjska županija jedan od lidera u Hrvatskoj po povlačenju EU sredstava, na što zasigurno vrlo ozbiljno računaju u Albaniji. Cilj mog današnjeg posjeta je jačanje suradnje na ekonomskoj, političkoj i kulturnoj razini između Osijeka, Osječko-baranjske županije i albanske županije Elbasan. Tu je i poveznica i albanska manjina u Hrvatskoj. Prijateljstvo albanskog i hrvatskog naroda je na visokoj razini, a tu je i gospodarska suradnja koja je prisutna između tvrtki iz područja Osječko-baranjske županije i Republike Albanije. Ostvarili su u 2022. promet od 1,74 milijuna eura, što je 8% više u odnosu na 2021. godinu, i naravno da takvu suradnju između tvrtki sa područja naše županije i Republike Albanije očekujemo i u buduće. Razgovaralo se i o hrvatskom C programu u osnovnim školama, kojega na albanskom jeziku sluša 30 učenika u županiji u 4 osnovne škole. Koja, osim što uče albanski jezik, isto tako sudjeluju u kulturnim manifestacijama u svim programima osnovnih škola, prezentirajući tako albansku kulturu i dakako albanski jezik. Albanski veleposlanik Riza Poda svoj nastupni posjet Osječko-baranjskoj županiji iskoristio i kako bi uručio poziv delegacije županije za uzvratni posjet regije Elbasan, istoimenom gradu s kojim je grad Osijek uspostavio suradnju kroz instituciju Grada prijatelja.